Ponovljeni zakon 28:49. Dovešće Gospod na tebe narod iz daleka, s kraja zemlje, koji će sletjeti kao urav. Hvaljen Isus i Marija, dragi gledatelji, dobro jutro. Evo jedan citat iz Biblije Starog Zavjeta, upozorenje koje je Bog dao Izraelcima, ali ne vrijedi to samo za Izraelce, znate, u Starom Zavjetu, nego i za katolike, kršćane, tako je, evo, Hrvatska država u lošem stanju, jako puno iseljavanja, demografski jako loše, odnosno demografija loša, znate, sve nas manje ima, još se iseljava i dolazi narod daleki sa istoka. I evo sad usporedite ovo sa ovim citatom iz Biblije. Biblija je predobra knjiga, Božja riječ. Evo, mnogi misle, varaju se, ako se druga božanska osoba Svete Trojice utjelovila, pružila nadu za spas, Bog je jedini spas, ljudi misle mogu raditi šta hoće i ljutit Boga, trojedinog Boga živog, kako hoće, znate. Ne znate. To je loš izbor. Evo što se dešava, pogledajte Hrvatsku, da li slijeće narod sa istoka kao orao, kojemu jezika ne poznajem. Pozdrav.